Ćao ekipa, ja sam Bojana Perhoć, ovo je Mala Gaga, 180 cm visoka Međimurka koja već godinama živi u Zagrebu, diplomirani ekonomist, menadžer i model. Bog Bojana, reci nam nešto malo više o sebi. Evo ga, nedavno sam se vratila u Hrvatsku, bila sam u Kini, godinama sam živjela u Milanu i u Kini radeći kao profesionalni model. Evo ga, sad je malo dosta, malo pauze i sada kreću neki novi izazovi. Koliko te ljudi prati na društvenim mrežama i što smatraš uspjehom u tom smislu? Na društvenim mrežama prati nešto više od 3.500 ljudi. Uspjehom generalno u životu smatram biti sretan, jedan veliki uspjeh u životu i to mi je nekako nit vodilja kojim se vodim, pošto danas teško ljudi postižu da budu sretni, pa eto nekako to, kroz sve aktivnosti na kraju dana biti sretan. A na društvenim mrežama? Na društvenim mrežama mislim da mi je uspjeh nekako, što bi rekla da je možda i profesionalna deformacija, postići savršenu fotku. To razumijem. Gdje nalaziš inspiraciju za sadržaj koji objavljuješ? Inspiraciju pronalazim u biti svuda oko sebe, možda ponajviše i kroz glazbu, volim taj ritam glazbe, pa nekako uvijek vidim spotove oko sebe i tako nekako dođe inspiracija za fotografiju. Kako nastaje tvoj kontent? Od ideje, realizacije, imaš nekog ko te fotka, to možda radiš sama kao ja? Slikam se ili sama ili me slika dečko kojeg sam naučila koji kutovi su najbitniji da uhvati. Blago ti se, moram šapnuti. Kako? Blago ti se. Da. Tako da u principu on me najviše fotka. Nekako kroz dan, ako mi nešto padne na pamet da bi sad bilo super pofotkati, onda to pofotkamo. Ako je dobar outfit, onda obavezno pofotkamo i tako nekako iz dana u dan. Kako obrađuješ svoje fotke i reelse? Imaš neki savjet za podijeliti s ostalima? Što se tiče reelsa, volim kad su snimke nekako prirodne sa nekim slow motion efektom, to su na primjer super videi, a što se tiče fotki, Lightroom. Koje su najdrže lokacije za fotkanje? Trenutno si u Zagrebu, neću te pitati za Milano i za Kinu, ali u Zagrebu, gdje se voliš najviše fotkati? U Zagrebu u principu volim ove gradske ulice, volim arhitekturu, tako da to super izgleda, ali ipak bih se trebala odlučiti za more, više od Zagreba. Predivne lokacije Jadranske obale su definitivno najbolje lokacije za napraviti odlične fotke. Koji grad? Meni osobno Split, tebi? Split, Jadrija mi je bila odlična za napraviti fotke, ona je jako fotogenična. Šarene kućice, šarene vrata, fotogenično, nema konkurencije. Koliko puta tjedno objavljuješ svoj sadržaj? Bilo da se radi o video objavama, odnosno reelsima, storijima? Možda 2 puta tjedno, nekad više, nekad zbog obaveza ne stigne pa bude i manje, ali sve nekako u skladu s aktivnostima i obavezama. Smatraš li se utjecajnom osobom na društvenim mrežama? Pa nekako u zadnje vrijeme bi mogla čak reći da, s obzirom da sve više dobivam i pitanja i savjete, tako da i za ubuduće vrlo rado podijelim i savjet i pomognem što se tiče fotografiranja, ideja oko fotki, tako da da. Koji je tvoj životni cilj? Osim biti sretna, to je životni cilj mi je nekako ostvariti sve neke svoje snove, realizirati ideje i nekako koračati kroz život kao zadovoljna osoba, trudeći se da ostvarim ono što sam zacrtala. Postavi si pitanje i naravno odgovori na njega. Posljednje pitanje. Posljednje pitanje bi bilo: da li si sretna što te Ivana pozvala na ovaj kratki meeting? Da, zato što je Croatian Inspiration odlična stranica i izuzetno sam sretna i počašćena Ivana što si me zvala. Zvaću te opet. Hvala. Hvala puno, Bojana. Sretno. Dragi. Taman se opustila. Ćao.